Pardon. Scandalia. Pa iron skituli. Mensur peito. Oderove. Meni nagrada za fair play. Čestitam. Hvala. Japan. Japan. Meni Japan. Na prvom mjestu. Posao na drugom. A porodica. Na trećem mjestu. Slatki su. Kod mene jarane... Sve obrno. Kod mene... Porodica. Porodica. Prvo mjesto. Porodica. Posao na drugo mjesto. A izvinit ćeš, Japan mi tek na trećem mjestu. Majstore, ima izač. Skinerija, čao.